U međuvremenu naš susjedni studio pristigao je sljedeći gost, epidemiolog, član Vladinog znanstvenog savjeta Branko Kolarić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Odmah ćemo krenuti sa pitanjem koje nam se odmah postavilo svima nama u glavama kad smo danas, doduše sa zakašnjenjem, pričekali najnovije brojke. Dakle, 1400 nešto više ljudi danas je novo zaraženih. Testiranje, vidjeli smo, isti je broj. Kako vi tumačite ovaj pad i pogotovo pad u Zagrebu koji je zaista imao ovih dana vrlo, vrlo visoke brojke? Oni su se doslovce sada ti svi slučajevi prepolovili. Da, teško mi je objasniti ovaj pad u Zagrebu i ne bih puno to komentirao. Dakle, jedan dan ne znači tako puno u nekakvim predviđanjima i naravno da bi bilo super da tako ostane, da nam se ostali krajevi Hrvatske, da nam se smanji broj. To i govorim da nam je cilj sada napraviti u što kraćem vremenu ipak ove brojke koje su značajno porasle zadnjih tjedana smanjiti. Dobro, ali danas je već ministru postavljalo pitanje da li ove nove mjere koje su donijete već tako brzo rezultate, je li to uopće moguće? Pa ne mislim da je to sad rezultat i velim. Vidjet ćemo sljedećih dana kako će se razvijati situacija. Bilo bi super da jest, ali ja nisam optimističan po tom pitanju da je to već doneseno, da su mjere već donijele takav rezultat. Druga stvar, vidjeli smo da zapravo nekako brojke koje su realnije jesu ove koje idu već prema srijedi. Dakle, imate li vi možda podatke gdje bi mogao biti recimo sutra taj neki broj? Koliko vas zapravo zbunjuje isto onda? Vi kažete da ne bi ulazili to zato što ne znate razlog ili zato što nema objašnjenja nekog sad racionalnog zašto je toliko manje ljudi zaraženi? Pa nema racionalnog objašnjenja zašto je danas toliko manje zaraženih. Ja govorim u Zagrebu jer da je u Zagrebu isto kao što je bilo proteklih dana, opet bi bili negdje na oko 2000 na razini Hrvatske. Dobro, ono što je također novost, ovo je skraćivanje samoizolacije s 14 na 10 dana. To se naravno ne odnosi na ljude koji rade po bolnicama, koji rade u ovim ustanovama, koji se brinu o najugroženima. Je li to dobra odluka, tih 10 dana, ili to u ovom trenutku pametno ili... A odluka je donešena i sad ćemo se držati. Ja sam bio više za odluku da se 10 dana skrati ukoliko je potrebno u deficitarnim strukama, pa da se testira, da se ide. Dakle, sa ovim skraćenjem na 10 dana imamo neki ostatni rizik da osoba može razviti simptome od 10. do 14. dana. On je nizak i odlučeno je da je prihvatljiv, ali ne znam, neke preporuke nekih organizacija su i dalje 14 dana. Vidjet ćemo kako će ova mjera se odraziti na epidemiološku situaciju. Kažete da niste optimist. Imate li nekakva predviđanja do kad bi zapravo ovo moglo sve bujati? Nije naravno tu u pitanju samo Hrvatska, svaka zemlja ima i svoje mjere, o tome ćemo nešto kasnije. Međutim, vidimo da brojke rastu i svugdje po Evropi. Da, zato mene čuđenje nekih ljudi da nam se sad, recimo, imamo takav porast. On jest ubrzan i sa subotom kad smo imali 2200 slučajeva je stvarno bilo puno veliki porast i ubrzanje širenja epidemije i to je alarm i osim samog broja zaraženih, jer mi sad imamo određene kapacitete testiranja i pitanje koliko zaraženih možemo dalje detektirati. Onaj drugi podatak je broj hospitalizacija, dakle, koji se sa 150 povećao, evo danas smo na 900 ljudi koji su na bolničkom liječenju. I to je ono zbog čega ja apeliram da ono nije 5 do 12, nego 12 i 10 za smanjiti ovako veliki prirast, jer kakav god, dakle, pesimist, optimist, nije važno. Mi imamo određeni broj postelja, određeni broj ljudi. Ako imamo x ljudi, sada ih možemo imati samo x minus nešto jer su neki na bolovanju, ne možemo izmisliti nove. Dakle, sve se može mobilizirati i raditi, samo svaka zemlja ima određene kapacitete, zdravstveni kadar je takav kakav je. I velim, neke veće zemlje možda imaju veću mogućnost, fleksibilnost. Sad smo Njemačku gledali, dakle, oni imaju... Dakle, područje gdje ima manje ili više zaraženih pa mogu možda seliti ili zaražene ljude ili zdravstveni kadar. Mi imamo tu naravno manje mogućnosti kao manja država. Ja sam u redovnom kontaktu sa kolegama iz Češke i drugdje po Europi, pa gledajući što se kod njih dešava sa zdravstvenim sustavom, to je razlog za zabrinutost moju da se ne dogodi u Hrvatskoj. A koliko smo mi recimo po nekoj vašoj mišljenju blizu takvom scenariju?
mi smo sada sa ovim ubrzanim širenjem koji smo vidjeli, ako bi se tako nastavilo, mi bi mogli imati nekoliko tisuća zaraženih dnevno, a ako računamo da je 10% ili 5 do 10% ljudi se hospitalizira, onda na svakih ovih 2000, to je 100 do 200 ljudi koji će zahtijevati zdravstvenu skrb, odnosno bolničku zdravstvenu skrb. Druga stvar je da u domovima za starije imamo ljudi koji su zaraženi, koji sad više ne idu u bolnicu, oni asimptomatski ili blažih simptoma, a tako da je to je razlog zabrinutosti ko će skrbiti za sve ljude. Čuli smo da je u Njemačkoj se ljudski resurs je glavni ograničavajući faktor. Da, to je problem očito u većini zdravstvenih sustava. Kada govorimo o ovim brojkama, kada govorimo naravno i o mjerama, do jučer u stožeru, isticalo se to da Hrvatska ima prilično pa među najliberalnijim mjerama. U nedjelju su donijete neke nove. S jedne strane, jesu li te mjere zakašnjele, a s druge strane, jesu li dovoljne da se suzbije i da se zapravo vraćamo u te nekakve drugačije okvire kada je u pitanju broj novozaraženih? Da, ja ove mjere sa ograničenje broja ljudi na svadbama i nekim drugim okupljanjima, ja sam već zagovarao da ih se donese i ranije, jer 300 osoba na početku rujna je bilo jako puno tijekom rujna za ulazak u listopad. I sada nam se dogodilo ono što se dešava po cijeloj Europi, dakle imamo porast broja zaraženih čim smo ušli u zatvorene prostore, a tek je početak jeseni. I to je razlog za moju zabrinutost. Ne bih rekao da je to pesimizam u smislu ne možemo ništa napraviti, nego više zabrinutost, moramo još dodatne korake poduzeti. Dobro, koji su to koraci? To nas sve zanima. Mi smo zapravo isto obični građani, mi koji pratimo silom prilika, smo izloženi ovolikoj količini informacija. Dakle, više u pitanju je ta nekakva neizvjesnost ili možda nesigurnost, ne znamo što nas čeka. Neke stvari se mogu do neke mjere predvidjeti. Vidimo sada, najavljuje se te neki vrhunac tamo u drugoj polovici studenog. Dakle, postoje nekakvi gabariti, može se staviti u nekakvu jednadžbu. Čini mi se da otprilike imamo neke scenarije, ako ništa drugo, dakle A, B, C, i što se poduzima u svakom od tih slučajeva. Je li to nedostaje u ovom trenutku, čisto da se ljudima bude jasno i da o njihovom ponašanju u konačnici ovisi ta brojka? Da, ja bih rekao da je dobro, dakle ova situacija nam svima nosi neizvjesnost i to je ono što nas plaši i to je ono od čega smo umorni, ta neizvjesnost u kojoj živimo. Više nego što su same mjere koje smo donedugo imali, dobro ste rekli da mi po pitanju mjera nemamo toliko puno kad uspoređujemo sa drugim državama u Europskoj uniji. I slažem se da je bilo dobro izvijestiti građane kada imamo toliko zaraženih ili toliko hospitaliziranih ili takav porast, onda ćemo napraviti to, to i to, jer bi na taj način bi smanjili tu neizvjesnost. Ljudima bi, dakle, odgovorni su i građani za ponašanje i oni koji upravljaju krizom, a i oni koji izvještavaju o krizi. Dakle, svi imamo svoj dio odgovornosti i svi zajedno se moramo ovim baviti, htjeli to ili ne htjeli. Ja sam rekao da smo se jedno vrijeme ponašali kao da negiramo da je epidemija tu, no to nam ne pomaže. Isto tako, ako mogu još, ja bih usporedit ću sa Harryjem Potterijem, to je serija koju sam volio nekad. Dakle, imali ste jedan lik koji se zove Lord Voldemort, čije se ime ne smije spominjati, tako je sad ovaj lockdown. Dakle, to je riječ s kojim se plaši ljude, riječ na L, koja nije dobro definirana. Dakle, ne znamo, različiti ljudi različito to imaju u glavama što to znači. Ja bih prije pričao o mjerama za suzbijanje epidemije, koje su u proljeće bilo ih je puno i bile su vrlo restriktivne, a sam termin lockdown je nešto što svak u svojoj glavi ima što bi trebalo značiti. Dobro, većina ljudi pomisli, vi ste sami rekli, je ta riječ na L, znači onu zaista neugodnu situaciju kada je ograničeno kretanje, kada dućani rade kraće, mnoge tvrtke su se zatvorile, preselili su se svi na rad od kuće, dakle radilo se u timovima tamo gdje se moralo održavati proizvodnje
proizvodnja i tvrtke nisu sve morale se zatvoriti, ali velika većina nisu radili ni kafići, znamo što to znači. Dakle, kakav bi to neki eventualni lockdown onda bio sada? Vidjeli smo sada od kolege Matića kakva je u Njemačkoj situacija, dakle i tamo se spominje lockdown, ali ono znači opet nešto drugo. Dakle, znači ipak funkcioniranje onih osnovnih stvari i svakako škole, vrtići, dakle da ostaju otvoreni ako se to može ispoštovati, ako naravno nema nekih značajnijih skokova. Pa da, upravo sad ste to lijepo objasnili da to različito znači i različite mjere postoje. Ono što trebamo je sada, dakle, mi smo rekli da tada smo gotovo eliminirali virus iz Hrvatske, nije ga bilo, sa značajnim onda i nekim drugim posljedicama koje su dogodile. Sad je dogovoreno da virus će cirkulirati, ali ne smije se ubrzano širiti kako ne bi preopteretio zdravstveni sustav. Mjere koje postoje trebali bi sačuvati što je moguće više. Dakle, posao, odlazak na posao, obiteljske bliske kontakte uključivati i sustav obrazovanja. To su nekakvi temeljni sustavi. Znam da nekome posao znači neki dijelovi koji sada će patiti zbog ovih mjera, ali u tom smislu nepridržavanje i nedonošenje mjera pravovremeno samo će nam pogoršati situaciju. Jer i kad se mjere donesu, to bih volio isto razjasniti, 3 do 4 tjedna je potrebno da se pokažu efekti stvarno mjera. 31 dana treba dok se mjere uvedu, dok počne funkcionirati. A mi od sada, danas neku mjeru kad uvedemo, još danas je zaraženo ljudi koji će sljedećih 14 dana postajati slučaj koliko je inkubacija ove bolesti. Dakle, ne može se od danas do sutra očekivati učinak. A ubrzanje zaraze i povećanje broja zaraženih ukazuje da bi taj broj još mogao rasti. I zbog toga ja upozoravam dodatno sve, dakle, i građane na izbjegavanje svih bliskih kontakata koji nisu nužni. Na odlazak, organizaciju posla, ako je moguće, rad od kuće, gdje je moguće. Sad se i zakonodavstvo naše treba tu promijeniti, ali velim, ne možemo puno čekati i raditi velike pripreme više da bi neke korake poduzeli. Dobro, ako sam vas dobro shvatila, vi mislite da mjere trebaju biti možda i oštrije od ovog koje su sada na snazi. S druge strane, vidjeli smo i danas, propitivali smo i saborske zastupnike o policijskom satu. Tu ideju nekako je prvi otvorio otvoreno Radimir Čačić. Vidimo da taj policijski sat funkcionira, uveden je u nekim zemljama, pa je u susjednoj Sloveniji. Zašto se u stožeru boje tih nekih riječi? Ja kažem, kad bi mi svi znali te neke scenarije, koji su to neki brojevi koji podrazumijevaju onda, kako bismo rekli, šarafljenje dodatnih mjera, možda bi lakše i na to pristali. Ovako, postoji taj jedan nesrazmjer između onog što se komunicira, poduzima i naravno kako funkcionira u samoj praksi. Da, slažem se s vama da bi trebalo se znati koje će se mjere poduzeti unaprijed, a ne da se donose, dakle da imamo taj plan koji komunicira sa javnošću. Ja bih napomenuo da takozvani taj policijski sat, odnosno zabranu izlaska, mi nismo imali na proljeće kada se govori o takvom žestokom lockdownu, odnosno riječi na L. Dobro, što sad ova situacija po vama podrazumijeva? Kakve bi to mjere trebalo već sada možda donijeti da se počinje suzbijati ova rastuća brojka? Dakle, mjere koje bi imamo... Što biste vi predložili u stožeru, što sada napraviti u ovoj situaciji? Dakle, smanjiti sve one bliske kontakte koji su nenužni. Znam da zvuči nedovoljno određeno, no postoji niz mjera koji to može napraviti. Dajte da ljudima bude jasno. Da. Dakle, to su sportska događanja, okupljanja u ugostiteljskim objektima, okupljanja u teretanama, dakle, dolasci u bliski kontakt, okupljanja, neka kulturna događanja. To su nam sve mogućnosti koje su sada upitne i gdje se može trenutno širiti virus. Ja bih rekao da je bolje sada donijeti neke mjere u tom smislu, podići ručnu kočnicu i što prije ih ponovo pustiti, nego čekati da riskira da se broj još povećava. Dobro, znači li to da bi vi sada zatvarali teretane, kafiće, restorane? Znači li to tu mjeru privremeno na 2 tjedna pa da vidimo... Da.
Jer, kažem, kad god se spomene tako nešto, onda se stvori taj nekakav i bunt u javnosti, naravno i ljudi koji se bave time da su mjere neadekvatne u smislu da niko nije dokazao da se virus može proširiti u nekoj teretani ili da se virus može pobrati sjedeći u kafiću ili u nekom restoranu. Dakle, stožer u tom smislu nema hrabrosti ljudima jasno reći da je to moguće. Da, to je, dakle, izvoditi dokaze. Ja bih sad rekao da postoji neki autoritet znanja i kad vjerujemo da nešto znamo, ne znači da i znamo o nečemu. Ja sam, bavim se ovim područjem sa puno godina i sa puno opreza tumačim ili dajem nekakve stave. Dakle, mnogi ljudi paušalno će svašta izreći, tako da je to i oni koji su omalovažavali mjere i bagatelizirali ovu epidemiju su djelomično isto odgovorni za ovakav porast i za adherenciju prema mjerama. Jer ja mislim da je izuzetno opasno bagatelizirati i govoriti o neučinkovitosti nekih mjera, kako sada ljudima objasniti da treba opet mjere provoditi. No, ja velim, gledajući okolo, u susjedstvu što se događa, nije bilo za neočekivati da će se i nama dogoditi to. Mm-hmm. Dobro, kad govorite, ja sam shvatila, dakle, bilo kakva masovnija, većeg broja ljudi je potencijalno opasna situacija. Rade škole, voze tramvaj i javni prijevoz. Vi imate u ovim nekim špicama velik broj ljudi isto na tako jednom malom prostoru. Je li to onda isto potencijalno žarište, mislim, vjerojatno i možete sada čim izađete stana, tako reći, negdje pokupiti virus, ali to su opet neki zatvoreni, kažem, prostori. Po vama, čini li vam se dovoljnim da i grad, recimo, stavlja u optjecaj više tramvaja, više zapravo gradskog prijevoza? Kada govorimo i o tom čuvenom švedskom modelu, oni te maske možda ne propagiraju toliko, kažu da je bitna distanca, pa su, recimo, daleko pojačani usluge javnog prijevoza, da se ljudi jednostavno ne gužve. Jer zbunjujuće, kažem, s jedne strane, kako objasniti nekome da nije problem voziti se u tramvaju, ali je problem biti u kafiću ili vježbati u teretani. Da, stvar je u tome da mi smo do nedugo mogli gledati, usprkos preporukama koje su bile, mogli smo gledati masovna okupljanja, događanja i mladih i srednje dobi, pa i starijih osoba, usprkos onom što smo mi imali kao preporuke. Dakle, to je razlika u odnosu, švedski model isto tako je jedna sintagma koja je teško reći, osim što znači, osim da se bazira na preporukama, a ne na obvezama. No, neka stvar samo na preporukama ne funkcionira. Dakle, fizička distanca, maske kad ne možemo fizičku distancu, higijena, provjetravanje prostora jesu mjere koje građani trebaju provoditi. Druge mjere koje treba donijeti stožer i oni koji upravljaju krizom je na njima da donesu. Dakle, da prate epidemiološku situaciju i smanje bliske kontakte među ljudima kad se broj zaraženih povećava. Dobro, vi ste izjavili jučer da zapravo je ovaj sustav trenutno borbe protiv COVID-a puno rupa. S obzirom na ovu situaciju, na vaša predviđanja da bi broj mogao rasti, može li se ovo sve skupa okrenuti u pozitivnom smjeru, dakle da se suzbije virus? Da, ja sam rekao da je, nisam rekao da je sustav pun rupa, nego da je epidemiološki praćenje kontakata više nije efikasno u tom smislu da je ta brana popustila. Ali dobro, čini mi se da je to nekako dosta važna brana. Ako vi više ne možete kontrolirati kako se virus širi, onda je tu doista teško boriti protiv toga. Je, dakle, ono što smo imali, kontakt tracing koji je bio efikasan, ja engleski koristim riječ, dakle, praćenje kontakata, dakle, ono što zdravstveni sustav treba raditi u sprječavanju epidemije, izolirati ljude koji su zaraženi i ljude koji su bili u kontaktu sa zaraženim, kako bi se smanjilo dalje zaražavanje. Dakle, do nedugo smo mi bili jako efikasni, a sada se događa da netko koji je zaražen da ne uspije porazgovarati s epidemiologom 2 do 3-4 dana, a kamoli svi kontakti. Dakle, u tom smislu sam upozorio da taj sustav nam više ne funkcionira i da, ali sa postojećim resursima ljudskim ne možemo ni popraviti u smislu, jer to vam je 2200 ljudi zaraženih plus svako ima 5 kontakata, to je 10.000 ljudi s kojima trebate dnevno razgovarati. Dobro, kako doskočiti tome? Dakle, vjerojatno ima onda neko rješenje kako sada zapravo izaći iz te situacije. Dakle, uvesti mjere o kojima sam malo prije razgovarao, ali stvarno ih neću prejudicirati
pojedinačno, postoji čitav set koji se može uvesti kako bi se smanjio ovaj porast, a onda ponovo sustav praćenja kontakata uspostavi da funkcionira. Dakle, sada ako smo na jednom uzlaznom kraku nekog vala epidemije, dovesti ga u silazni krak i onda ponovo uspostaviti ovaj sustav koji je funkcionirao, i tako ćemo do, ja vjerujem, do pronalaska cjepiva morati balansirati. Dakle, sada je trenutak kad nam se situacija pogoršava epidemiološki, moramo sada reagirati jače kako bi što prije došli u povoljnu situaciju, onda ćemo ponovo imati puštanje mjera i ponovo pri sljedećem uzlazu ponovo stezanje. Dakle, to je ono što zovemo balansiranje i strpljenja trebamo svi imati. Dakle, to što nam je teško i što je neizvjesno ne znači da se neće događati. Hvala vam puno na svim pojašnjenjima. Naravno, pratit ćemo situaciju i dalje. Vidjet ćemo kako se kreću brojke. Hvala vam na današnjem gostovanju u Newsu. Hvala i vama.